dvije institucije koje tu sigurnosnu situaciju prate. Jedna je sigurnosno obavještajna agencija, a druga je ministarstvo unutarnjih poslova, to je policija. I jedni i drugi su dali sucije koje vode računa o redu i miru. U Hrvatskoj računa o redu i miru sam kod zakon vodi hrvatska policija, hrvatska vojska ima drugu zadaću. Prema tome, takvih poruka nećete čuti što se nam stiče. Vidjeli smo sporno navijanje na utakmici Gorica Dinamo, evo kako tome stati na kraj, i bili su prisutni vaš glasnogovornik vlade, ministar Malenica, jesu li po vama oni možda trebali napustiti utakmicu nakon toga kao neka gesta da se s tim ne slažu, da osuđuju tako ponašanje? Pa gledajte, mi smo u svakom slučaju uvijek u poziciji da osuđujemo neprimjerene pjesme koje navijači pjevaju, bilo to na utakmicama Hrvatske nogometne lige ili još gore na takmičenjima u kojima sudjeluje Hrvatska nogometna reprezentacija. Osuđujem vrlo jasno ovo što je bilo u Gorici, osuđujem i ovo što je bilo u Osijeku. Glasnogovornik vlade je dao jedno priopćenje, Hrvatska je to osudila. Hrvatska policija, kako sam sad čuo od Božinovića, već postupa prema određenoj grupi navijača koji su pjevali te pjesme. Moje mišljenje da je naravno i na sudovima, dodalo se adekvatne odluke za takvo ponašanje, samo jasnom porukom da su to kažnjiva djela i da neko za to odgovara, ćemo uspjeti to prevenirati. Očito jedan dio ljudi želi takvim provokacijama umanjiti sport, umanjiti nogomet, umanjiti u konačnici ono što veliki broj ljudi voli, a što se tiče toga da li je neko trebao u tom trenutku otići ili ne, ja ne znam, nisam bio na utakmici, ne znam jesi to jasno čulo, jer se čulo ovako, onako, ne pratim te detalje. Ali onda, ako to tako, onda pitajte Milanovića što on je na pustu utakmicu u Osijeku. Da ste vi bili, da ste čuli, biste li vi otišli? Ja slabo imam vremena za utakmice. Sutra je saborski, osim izvješća o radu vlade, sutra je saborski odbor za gospodarstvo koji raspravlja o izvješću HERA za 2022. godinu. Ta institucija još uvijek nema čemu čovjeka. Kad će se to promijeniti? Kad raspiše ministarstvo natječaja ili sabor, ne znam već ko treba raspisati, puno je važno izvješće o radu vlade. Dođe mi do toga. To je najbitno, izvolite. Dakle, čime ćete se sutra najviše pohvaliti? Neću se pohvaliti, ja ću izvješća, na vama je da radite laude nakon toga. A kritike? Možete i to. Vi ste bili čak okej u malom rezimenu. Dobro, hvala. Sedam godina. Jednom da od vas... Zaradili ste, možda jedno vrijeme ste bili kritični. Jednom vrijeme, da čujem to i od vas jednom. Ne, ne, ja kad god treba pohvaliti, ja hvala. Onda da... Bilo dobro da imi taj. Onda da izniveliramo tu situaciju, onda vas moram pitati jesmo li što bliže rješenju situacije sa Franom Blagojevićem. Hvala sam lijepo, vi ćete to prvi znati. Možete li garantirati, ne znamo kad će biti izbori, znamo da će biti iduće godine, ali nam još uvijek niste otkrili. Iduće godine će biti 100. To znamo, ali nam niste otkrili kad iduće godine. Zašto bi to znamo? Hoćete li ostati u istom sastanku? U kom smislu? Vlada. Hoće li biti promjena vlada? Ja ne znam kako sam to unaprijed obećao kakvom će vlada, sastavu vlada biti. Evo, mi smo imali 7 godina, 500 sjednica vlada. Ja ću još jedan put ponoviti.